Poštovanje svima, evo, želio bih vam isprezentirati aplikaciju. To je aplikacija za evidenciju na poljoprivrednom gospodarstvu. Samo ime aplikacije je AB+, od naziva Agroburza. Kao što vidite ovdje, znači imamo portal Agroburza i ovdje imamo aplikaciju AB+. Prvo, kao što vidimo ovdje imamo izvještaj na aplikaciji. Izvještaj se temelji po popisu godina. Kako ste ispunjavali ovdje unose, tako se izvještaj ovdje popunjava. Izvještaj je ukratko, kao što vidite, u njemu se unese izravna plaćanja, koliko ste imali na godišnjoj razini ukupne izravna plaćanja i računam bruto rashode, prihode, neto zarada na PG-u. Kad stisnete na kulture, tu vam se nalazi ukupna biljna proizvodnja, što su vam i oranice, također ima i gdje su i voćnjaci, i vinogradi i tako dalje, ali sad ovdje imamo kao primjer gdje su ratarske kulture. Znači, ukupna biljna proizvodnja, to je 24,11 hektara, ono što je unešeno. To ide kroz unose, a ukupna površina zemljišta na gospodarstvu je 29,26 hektara. To vidimo ovdje desno dolje u kutu. Također, pored kultura vam prikazuje postotke kulture od ukupne površine zasijanog, što vam utječe, inače vidit ćemo ovdje dolje, na raznolikost usjeva. Koje uvjete trebate sve ispunjavati za zeleno plaćanje, da li idete na postrno kao samo postrno, nevezano za zeleno plaćanje, to su kao primjer soja, kao druga kultura. Ovdje imate tipa zelena gnojidba, to je znači koliko vi imate primjer postrnog za zeleno plaćanje ili neke krvnih kultura. I on vam računa sad ovdje za krvne kulture osnovno koliko vam treba na ukupnu površinu, znači na 29 hektara, 5% je 1,47 hektara, a ovdje vam je 17%, oko 17% se kreće za postrno. I to vam se zbraja da li ste ispoštovali za zeleno plaćanje za narednu godinu. Ali da se vratimo ovdje nazad, znači da imamo stoku, također isto se vodi evidencija stoke. Upisujete koliko imate kojih grla i koliko po kojoj cijeni prodajete tu stoku i ovdje koliko ako ste kupovali, primjer neku prasad, telad, onda automatski vam računa koliko ste u minusu jer ste te novce potrošili i onda na kraju kako prodajete, tako vam se ovdje zbraja neto zarada. Od proizvoda to su znači med, šta ja znam, neki tipa proizvodi koji su rakija, voćni sokovi ili tako nešto, to je što se uključuje u proizvode. Ali evo idemo sad krenuti ovdje na poljoprivreda pa unos kulture. Kao što vidite ovdje su unešene 4 parcele. Da bi išli na unos novih parcela, stisnete ovdje novi unos i izaberete za koju godinu radite unos. Znači tu su vam, imate kompletno 9 godina koje možete ispunjavati retroaktivno zbog samih evidencija gnojidbe i zaštite, da imate i retroaktivno sve ispunjeno. Znači, vi uglavnom imate sad ovdje pristup sljedećih 8 godina, 9 godina ispunjavanja kultura, šta ste gdje sijali ili sadili ili eventualno kod trajnih nasada samo se ispunjavaju jednako kulture. Izaberete, ne znam, parcelu, uzmete, ne znam, tu povučemo odmah broj arkoda i površinu. Ako su u ekološkoj proizvodnji, ovdje stavljate kvačicu. Ako nije ta parcela u ekološkoj proizvodnji, onda ništa. Sljedeće što idete, u 2021. godini zasijali ste primjer uljarice i sad imate primjer ovu zelenu oznaku. To vam je za zeleno plaćanje, kultura koja se koristi za izračun zelenog plaćanja. Primjer ovdje je sada soja koja se ne tretira zaštitnim sredstvima i ona i ulazi u izračun. S tim da imate i običnu soju koju tretirate, on to vam ne ulazi u izračun. I ovdje upisujete količinu sjemena koje ste zasijali, ovdje upisujete prinos i datum žetve, skidanja kulture. Svi su vam ti podaci bitni kasnije za dokumentima ovdje što ćete vidjeti, za evidencije koje možete isprintati i prikazivati nekoj od institucija koje vas traži dokumentaciju. Zaštita bilja, znači ovdje imate sad zaštitna sredstva,
upisujete, ne znam, lupam Deherban ekstra, evo ga Deherban, doza, ne znam, 1,7 litara, datum tretiranja izaberete u kalendaru. Kad ste tretirali, sad ako ste imali opet sljedeće tretiranje, stisnete ovdje na plus, izaberete opet drugo sredstvo, opet upišete 0,5 litara i opet tražite datum kada ste tretirali. Onda idete na gnojidbu, kod gnojidbe je situacija ovakva, znači izaberete vrstu gnojiva, uzmete, ne znam, 18, 16, 24, koliko kila ste bacili, datum, ovdje birate stajsko gnojivo. Primjer, ovčji gnoj, bacili ste 20 tona, datum 3.3.2020. Sljedeća gnojidba opet na plus. I tako idete redom. To sve kako upravite unose. Kompost, kokoši gnoj, brojlerski gnoj. Tako, i spremite unos. Znači, aplikacija ima dosta stavki koje je možda malo teže objasniti sve u jednom videu. Kao što vidite ovdje, sad smo ispunili tu parcelu šarino, soja za zeleno plaćanje 0,68 hektara. Ako imate ovo smeđe ovdje, to znači da vam te godine ističe zakup na parceli. Ako vam je ovo zeleno, to znači da je ekološka proizvodnja. Kao što vidite ovu ikonicu zemlje, to vam znači da ste vi tu njivu geotagirali i kad dođete na njivu, otvorite aplikaciju, on vam izbaci automatski njivu gdje se nalazite. Ne morate tražiti po izborniku gdje su vam njive. Znači u krugu, ne znam, 200, 300, 500 metara, on vam izbacuje koje su vam njive u blizini. Za to sve postoje postupci, ali ono koga zanima, on će to istražiti. Znači kad dođete na njivu, stisnete geotagiraj parcelu i on ju zabilježi da se nalazi na toj lokaciji ta parcela. To je što se tiče djelomično unosa kulture. Imate stanja stoke, također dodaj stoku, ažuriranje stoke. Znači ovdje uvodite podatke od stoke, dodaj stoku, ažuriraj stanje stoke, stisnete primjer ažuriraj i sad vam tu piše kategorija telad, imate goveda i svinje. To je ono što imate na vašem gospodarstvu. Ovdje imate primjer nazive klaonica i nazive veterinarskih stanica. Ako idete na dodaj stoku, onda birate primjer goveda, kategorija krave dojilje, mliječne krave, junica, juna, telad, koze, jarići i ostalo, rasplodne koze i početno stanje. Isto kao što vodite u evidencijama, u knjigama evidencije što imate od veterinara za stoku, koliko je bilo uginuća, kad je bilo uginuće, tako se i ovdje vode evidencije. Proizvodi. To smo već bili spomenuli, dodaj zapis od proizvoda, ovdje sad imate med, mlijeko, sir, jaja, crno, bijelo vino, bućino ulje, voćni sokovi, suhomesnati proizvodi, puževi i tako dalje, pekmezi. Također vodite evidenciju kad ste šta prodali, po kojoj cijeni, koji su vam troškovi proizvodnje, znači po kilu ili litri. Uzmete, ne znam, proizvodnju voćnog soka, prodajete ga po 30 kuna, prodali ste 20 komada, to je znači 600 kuna, od 600 kuna vi ste imali troškova, primjer 12 kuna na proizvodnji toga soka, svi zajedno ukupni troškovi. Spremite zapis, voćni sok, prodali ste 20 kg. To sve te evidencije se mogu ovdje u dokumentima printati. Znači imate korištenje pesticida, gnojidba zemljišta, analiza zemljišta, evidencija zemljišta, proizvodi, izvještaj, evidencija prodaje. Znači proizvodi, stisnete generiraj proizvode. I vam tu kaže, imali ste med i voćni sok, prodano 50, 20 komada. Ako imate, ne znam, evidencija prodaje i sad odaberete. Znači automatski vam zbraja sve, imali ste soje, ne znam, 0,96 hektara, od toga je bio 3168 prinos, to je po defaultnom prinosu koji vi unosite u kalkulacijama i prodano je 3000 kila soje. Ne znam, pšenice ste imali 2 hektara, proizvedeno je 11.700 kila, od toga 2000 prodano.
Imate i bijelo vino, na primjer 10.000 litara, prodano 800, med 50, 30 i to vam se tako tablica sama ispunjava vezano za proizvode. Stanje stoke, gnojidba zemljišta, analiza zemljišta, znači analiza je sama analiza kad napravite ovdje na unosu kulture, otvorite njivu, analiza. Ovdje upisujete podatke iz analize tla. Kad upišete, on vam računa koliko imate, po kojoj metodi dušika, fosfata i kalija, koliko vam čega treba da biste nadoknadili gnojidbom. Onda se vratite na gnojidbu i planirate gnojidbu ovdje. Upišete koliko čega ste bacili, on kaže ima 390 kg mineralnog gnojiva i 10 tona stajskog. Od toga je sve zajedno bačeno 150 kg dušika, 190 kg fosfata, 160 kg kalija i to vam se sve zbraja u analizu tla ovdje gdje vam kad zarate neke kulture računavam i povrat još dušika, fosfata i kalija u tlo i koliko vam čega fali. I onda možete planirati gnojidbu za sljedeću godinu i kulturu. Računam i za kulturu. Koja najbolja kultura vam je za sljedeću godinu poslije primjer suncokreta, poslije soje, poslije kukuruza i koju vrstu gnojiva koristiti za to zemljište. Što jako puno utječe za gnojidbu zemlje, jer često se baca puno fosfata i kalija koji se ne ispiru u tlu. Ljudi to ne prate i mogu uštediti velike novce na samoj gnojidbi. Toliko o vrijednosti toga što se nalazi ovdje u aplikaciji. Sad možemo ići na kalkulacije. Kalkulacije se vode, znači ono što ste vi upisivali u unosima, one tako uključavaju ovdje kategorije. Znači imamo kategorije, primjer, unijeli smo samo žitarice i uljarice. Otvorite žitarice, on vam kaže, žitarice imali ste površine 23,15 hektara, ukupno ste proizveli 138 tona. Trošak vas je koštao toliko, prihod toliko. Želite to promijeniti, odete ovdje, upišete cijenu. Po kojoj cijeni vi prodajete pšenicu, koliko vam je bio defaultan prinos po kulturi, koliko vam je trošak po hektaru i koliko ste kilograma prodali. S time da kad to sve spremite u kalkulaciju, to vam sve automatski aplikacija izračunava u prinose, prihode, rashode, troškove, kompletno sve se vuče u same izvještaje. Tako vam je za goveda, svinje, stoka, telad, koliko po kilogramu, težina, trošak, grlo i prodaja kilograma. Te proizvodi. Sad dalje u nastavku, ovdje imamo zemljište i popis zemljišta. Ovdje vam piše, na primjer, vlasnik najmodavac zemljišta, domaće ime parcele i koje su tu vaše parcele. I sad odete ovdje i izaberete, ne znam, jednu parcelu. I ovdje se vam unosi podataka za kontrolu vaših parcela koje se zna mijenjati iz godine u godinu. Znači domaće ime parcele, ARKOD broj, ovdje vam je ARKOD link gdje kad stisnete na parcelu otvori vam ARKOD preglednik. Imate površinu zemljišta i ako mijenjate slučajno tip zemljišta. Ako ćete prelaziti, na primjer, sa oranica na livadu, ako ste imali, ne znam, travu i travoliku pašu 5 godina, prelazi u livadu ili vinograd, ako ste iskrčili u ugar, mijenjate tip zemljišta. Znači imate poljoprivrednika, izaberete ko je vlasnik zemljišta, to ste vi, iznajmljujete. Ako se zemljište iznajmljuje, odabrati korisnika kome se iznajmljuje, to ste vi, i vlasnik najmodavac zemljišta. Upisujete ime i prezime od koga ste uzeli zemljište u zakup. Ili eventualno ako ste imali zamjenu zemljišta, onda ovdje se izmjenjuju podaci. Ako ste vi dali nekom u zakup, a on vama dao u zakup, primjer imate parcele s dvije strane autoputa i sada ne obilazite skroz okolo naokolo, vi ste se mijenjali za parcele, jedan drugom dali u zakup, tako da onda izmjenjujete ovdje nazive. Pišete prema ugovoru o zakupu, najam od do najam do. Ako upišete primjer 2021. godina, da vam ističe najam, onda vam tamo, kako sam pokazao na početku, pokazuje smeđu boju da vam te godine ističe zakup za tu ARKOD parcelu.
Također imate kvačicu za ekološku proizvodnju. Ovdje uzmi lokaciju, to vam radi samo na mobitelu, znači kad god dođete na parcelu možete staviti koja je geografska širina i dužina te parcele i da li ste u blizini te parcele. To vidite ovdje u poljoprivreda, vratimo se nazad, unos kulture. Kad klikate ovdje na naziv otvara vam uređivanje parcele kao i na ovoj olovci. Ako stisnete ovdje, znači kad tu stisnete, vama se onda otvori ovdje ARKOD pregledniku parcela. Koja je vaša parcela, kako to izgleda i to vam bude sve vidljivo. E sad, ukratko, to bi bilo to što se tiče aplikacije. Da biste imali pristup aplikaciji, morate otići ovdje na internet stranicu i izabrati svoj paket. Kad stisnete ovdje na pakete, to su vam tipovi registracije ovisno o vašem gospodarstvu. Znači, ako imate gospodarstvo koje je veće od 30 hektara, onda ulazite u agrobrand. Ako imate gospodarstvo od 10 do 30 hektara, to vam je agrohit. Ako je gospodarstvo manje od 10 hektara, kao što vam tu piše, to je agromini. Za one koji žele pisati članke ili uređivati portal, to je ova registracija ovdje. I sad ako idete, ne znam, na agrobrand, prvo se moramo odjaviti. Znači, napravite, otvorite paketi, kako smo rekli, idete na agrobrand. I sad vam tu kratak opis toga paketa, imate profil u agrobazi, znači agrobaza. Agrobaza je za poljoprivredna gospodarstva. Nebitno, znači što je, bitno je da je tip samo proizvodnja. Agrobiznis baza, to je za one koji sudjeluju u poljoprivrednoj proizvodnji tipa toga, znači da prodaju činu neke trgovine ili usluge za poljoprivredu. Primjer, prodaju neke dijelove za traktore ili prodaju mineralna gnojiva ili tako neke firme koje sudjeluju na taj tip trgovine gledano prema poljoprivrednim proizvođačima. Imate istaknute profile, istaknuti profili, to je za agrobrand, ta poduzeća koja su povezana direktno ili indirektno sa poljoprivrednom proizvodnjom. Idete na učlani se, da bi imali pristup aplikaciji. Vama je bitno da ispunite profil u potpunosti. Znači, ovdje morate unijeti ime i prezime, telefon i email adresu. Kad to napravite, onda vam se otvara profil. Kad otvori vam se profil, onda idete na uređivanje profila. Znači, to vam izgleda ovako. Sad ću vam pokazati. Tu ste se prijavili. Imate podatke. Samo da vidimo da li će sad odmah raditi. Pošto sam ja već registriran, pa onda vas treba prebaciti na vaš profil. Evo ovako. Znači, tu su svi podaci koje morate ispuniti. Ime, prezime, naziv gospodarstva. Znači, ako ste OPG, SOPG, morate napisati. Ovdje izaberete kategoriju gdje spadate. Koji tipom proizvodnje se bavite, koja županija je, mjesto, broj telefona i onda odabirete bazu. Za poljoprivredne proizvođače je agrobaza. Da, želim aplikaciju, morate upisati onda OIB i MIPIK. Ovdje vam IBK ili IBIG. IBIG je za stočarstvu, a IBK vam je znači broj koji vam je bitan za primjer kod vinogradarstva ili tako nešto. Samo malo. Ili eventualno mislim da je IBK i za ekološku proizvodnju. Obavezno naslovnu fotografiju i profilnu fotografiju unijeti. Kad to sve ispunite te podatke, stisnite ažuriraj profil. Kada ažurirate profil, to je kako vam izgleda
vaš profil i onda automatski vam se uključava ovdje pristup AB Plus aplikaciji. Znači, kad ste završili uređivanje profila, unijeli sve podatke, aplikacija povlači te podatke sve sa stranice, ovdje stisnete na AB Plus. Kad stisnete na AB Plus, prebaci vas na aplikaciju i onda su vam otvoreni ovi svi unosi. Znači, eventualno za ARKOD parcele vam zna do 24 sata je potrebno da povuče ARKOD parcele, da vam biti ovo polje prazno, dok ne povuče ARKOD parcele. Znači, to je sve ukratko po tom pitanju kako se uređiva ova aplikacija. Ovo što sam htio reći, zašto je bitno? Znači, sve podaci su bitni zbog ovih evidencija ovdje. Vi kad dođete sad gnojidba zemljišta, korištenje pesticida, gnojidba zemljišta, izaberete parcelu, sad ne mogu ni znati koja je ispunjena, koja nije. Znači, on mora povući ovdje podatke sve. Znači, koje je ime i prezime, naziv gospodarstva, sve. Ali vi kad printate, morate imati te podatke spremne za nekoga od poljoprivrednih inspektora ili za neku instituciju koju nosite. Zato se unose svi ti podaci. Tu vas vam ARKOD parcele, naziv parcele, koliko je tretirano površina te parcele. I sad još ima jedna bitna stavka. Kad vi dođete tu i otvorite aplikaciju, da ponovimo, idete na poljoprivreda, imate mogućnost dijeljenja parcele. Znači, kad ste došli na parcelu ovdje, parcela je 20,35 hektara. Znači, tu je zasijana pšenica. Vi ovdje, kad stisnete plus, možete, u stvari u zemljištu ovdje, kultura, znači kad stisnete ovdje podijeli parcelu, znači vi automatski ovdje birate drugu kulturu koju ste zasijali. Znači vi možete ovdje imati uljanu repicu, količina sjemena i površina. Znači ako pišete površinu, pišete 12 hektara, kaže minus 12 hektara. Znači 20,35 minus 12 hektara, to je znači 18,35. Ne, ispričavam se, moja greška. 8,35. I onda, da li po ovoj pšenici ili uljanoj repici želite ići postrno? Ako stavite postrno, to vam je kao da sijete soju po uljanoj repici, što vam ne ulazi u zeleno plaćanje. Ali, ako idete postrno, gdje ćete koristiti smjesu kultura, poslije uljane repice da vam se računa za zeleno plaćanje, stavljate i ovdje točkicu. Ako ćete ići samo zelenu gnojidbu, onda ostavljate ovu kvačicu. To se isto računa za EZP. To je znači vaš izbor, kombinacija kako ćete ići sa postrnim ili zelenom gnojidbom. Spremi unos i sada imate dvije kulture na jednoj parceli. Također, kad imate dvije kulture na jednoj parceli, tako morate planirati onda gnojidbu, tako morate planirati zaštitu, sve komplece mora posebno unositi. Eto, to je ukratko to, pa za neka pitanja ili nešto, ako imate neka tehnička pitanja za neke izračune koji ne rade, imate ovdje mail podrška@monkeyoffer.hr. Ako imate nekakva pitanja vezano za općenito za aplikaciju ili nešto informativno, to je agroburza.hr@gmail.com. Također nas možete naći na Facebooku. Što se tiče Facebooka, tu smo također isto dostupni. Imate chat, zovemo se agroburza.hr. Imamo negdje oko 90 i nešto tisuća lajkova. To možemo vidjeti ovdje, gdje nas možete i popratiti na portalu. 93.202. Znači imate pristup, ako želite da budete i urednik na Facebooku, samo nas se javite na Facebooku da želite, vi ste dio naše agrobaze i možete svoje objave objavljivati i reklamirati svoje gospodarstvo također na našoj stranici. Ovo je primjer tih istaknutih profila iz agrobaze, a ovdje je primjer istaknutih profila iz agrobiznis baze. Također se ovdje po jedno istaknuto gospodarstvo u 3 primjerka i ovdje 3 istaknute firme po 3 primjerka. I ovdje vam se nalaze YouTube videi naši koji su sponzorski vezano za neke tipove strojeva.
imate korisne poveznice, želite pristupiti Agronetu, Arkodu, Hapihu, također ovdje možete naći skraćene poveznice. Znači, ako želite pretraživati agrobazu ili agrobiznis, idete ovdje, stisnete na agrobazu i u agrobazi se nalaze sva poljoprivredna gospodarstva. Ovako izgledaju vaši profili, znači vidljivost na vašim profilima su samo osnovni podaci u javnosti. Kad se otvori neko gospodarstvo, bude vidljivo naziv gospodarstva, adresa, broj telefona, samo kontakt podaci. Evo ovo je sad koliko imamo, negdje sad, koliko imamo registriranih poljoprivrednih gospodarstava i koliko koristi našu aplikaciju. Kroz ovaj profil vi zapravo predstavljate svoje gospodarstvo i to bi bilo ukratko to. Eto, ništa, lijep pozdrav vam želim, pa se čujemo.